4 su sata, prohladna noć u središtu Beograda. Između parkiranih automobila, spavaonica na otvorenom. Tek pokoj pokret svjedoči da su ispod ovih pokrivača ljudi. Na obližnjem kolodvoru, novi autobus s novim izbjeglicama. Fadija je sa suprugom i troje djece prije 2 mjeseca krenula iz Sirije. Very tired. Vrlo sam umorna. I djeca su umorne i gladne i hladno im je. Jako im je hladno. San im je Njemačka. Hoće li ga dosanjati, ne znaju, ali se nadaju. I don't know. Ne znam, za 2 mjeseca, 3. Nadam se da ćemo doći tamo, zbog škole i bolnice za moju djecu. Želim da mi djeca idu u školu. Umorni, promrzli i gladni kreću dalje u gradu kojeg ne poznaju. I ne slute da možda prolaze pokraj svojih rođaka ili poznanika. Nova postaja, infocentar za azil. Mi ovdje, kažem, imamo neke određene količine pomoći u smislu te neke toplije garderobe, čebadi i tako nekih stvari. Koliko možemo, mi delimo. U Srbiji se u ovom trenutku nalazi oko 7000 izbjeglica. Većina ih je smještena u kampovima. Ovdje trenutno u Beogradu mogu da vam kažem, po parkovima, koliko ima, to je nekih oko 350 ljudi, manje više. Ima na par mjesta gdje mi obilazimo ih noću. Među njima i ovi mladići iz Afganistana. Zatekli smo ih u jutarnjoj molitvi. Na ovom parkingu žive već mjesec dana. Sve su nam granice zatvorene. Jedna je riječ dovoljna da nam ovaj čovjek opiše sve svoje muke. Afganistan. Parking im je spavaonica, a park kupaonica. Beograđanima izbjeglice ne smetaju. Ne prave nikakve probleme, uglavnom su dobri i normalno se ponašaju. Mi smo kao zemlje se pokazali, ja mislim, najbolji. Znači, mi smo primjer šta znači humanost. Dani im prolaze u čekanju. Čekat ćemo dok god ne otvore granice. Kad će to biti, ne znamo. Pred njima putovanje puno neizvjesnosti. Anita Martinović čeka nas u Beogradu. Anita, koliko je vjerojatno da će ovi ljudi krenuti put Hrvatske? Pa dobro je poznato da je Mađarska podigla žičanu ogradu. Mađari u ovom trenutku propuštaju 15 do 20 ljudi izbjeglica na dan. Za ove ljude ovdje, a u Srbiji ih ima oko 7000, to znači da tim tempom ovu zemlju neće napustiti u narednih godinu dana. Oni su za sada još uvijek strpljivi, dakle strpljivo čekaju kada će moći iz Srbije prema zemljama zapadne Europe. Međutim, kako temperature budu padale, tako pretpostavljamo da će nekako se splašnjavati to njihovo strpljenje, jer doista nije ugodno noć provoditi pod vedrim nebom. Mi smo ovdje bili s njima cijelu noć i uvjerili se kako su noći sve hladnije, kako oni spavaju doslovno na kartonu, na betonu. Hrvatska njima nije zanimljiva, oni kroz Hrvatsku samo žele proći, ali znaju opet da ih u Sloveniji čeka žičana ograda. Oni žele isključivo, dakle, u zemlje zapadne Europe, žele najviše u Njemačku. Hvala ti, Anita Martinović, javila se iz Beograda.